Odakle mržnja? Zašto griješimo? Moram li trpjeti? Može li život bez križa? Zašto sveta misa? Kamo da idem, Isuse? Gdje je kraj? Gdje je kraj? Pod križem. Emisija o izazovima u životu vjernika. Hvaljeni si Marija, dragi slušatelji, dobrodošli u emisiju Pod križem. S vama je večeras veličasni Tomislav Šagud, župnik u Župi Presvetog Trojstva u zagrebačkom naselju Prečko. Ovo je prva moja emisija u ovoj godini i općenito u emisiji Pod križem. Odabrao sam neke teme koje smatram da su mi važne, da su važne i ljudima, i govorim i iz nekog iskustva kojeg želim podijeliti s vama. Počet ću s jednom prispodobom, je da naš poznati teolog, bibličar Scott Hahn, možda ste i čuli za njega, pričao je kako je bio pozvan u jednu radijsku emisiju na dijalog s jednim muslimanskim učenjakom. To je bilo puno prije interneta, prije podcasta, YouTube-a i tako dalje, u doba dok je radio možda još i veći značaj imao nego danas. I taj naš teolog imao je jednu naviku da kada kaže Bog, odmah doda nastavak naš otac. Njegova riječ je bila Bog naš otac. I na početku te emisije, kako je krenuo dijalog, kada je prvi puta krenuo govoriti o Bogu, kad je izrekao izraz Bog naš otac, dogodilo se nešto iznenađujuće. Njegov sugovornik je lupio šakom o stol i vikno bogohuljenje, te nastavio dalje prijeteći, Bog nije otac. I ako još jednom čujem ovu hulu, ja ću se ustati i otići. Svi su u studiju ostali zatečeni ovim ispadom. Kako reagirati kada se tako nešto dogodi, kada te tako nešto iznenadi? Rekao je, dobro, evo, neću, trudit ću se. Idemo dalje sa emisijom, idemo dalje sa našim razgovorom. No kada nam je nešto navika, i govorna navika, i pogotovo ako pričamo, volimo puno i brzo pričati kao što taj naš bibličar voli, teško ćemo moći samo tako preći preko svoje navike. I naravno da je poslije tijekom emisije još jednom upotrijebio taj izraz Bog naš otac, na što se njegov sugovornik ljutito ustao i rekao, ja sam vas upozorio da takve hule slušati neću. Doviđenja. I izašao je van, je li se emisija sada nastavila ili nije, jer kad jedna osoba ode više nemamo dijalog nego monolog, ne znam, ali kaže poslije kada je izašao iz studija, kada je na parkiralište, sjeo u auto, bio je sa jednim prijateljem koji ga je pratio, kaže, mi smo 10 minuta samo šutjeli i gledali ispred sebe pod dojmom ovog svega što se dogodilo, dok jedan od njih u konačnici nije rekao, o moj Bože. Što mi kršćani to imamo, a da nismo svjesni, a da tako zdravo za gotovo uzimamo i stavljamo po strani u svome životu? Koji je bio problem ovog muslimanskog učenjaka? Nemojmo ni njega previše odmah osuditi. Bilo je neke logike u ovom njegovom nastupu, u ovom njegovom pristupu. Njemu je bilo, od čega je on polazio? Njemu je bilo nepojmljivo da Bog, koji je savršen, koji je uzvišen, svet, velik, moćan, može imati ikakve veze s nama ljudima. Vjerojatno je počeo gledavši od sebe, svoje slabosti, svoje grijehe, a da ne počnemo gledati i grijehe drugih ljudi i strahote koje se događaju. I sada reći da Bog, koji bi trebao biti iznad svega toga, je s nama u srodstvu. I ne bilo kakvom, nego očinstvom, očinskom srodstvu. Pa čuli smo izreke, jabuka ne pada daleko od stabla, kakav otac, takav sin. I reći da je Bog otac, za njega bi zvučilo kao Bog također griješi. Bog nije savršen kao i mi ljudi. I zato je tako burno reagirao, možda bismo i mi burno reagirali kad bi neko na taj način krenuo napadati Boga, da on nije sama čista ljubav i dobrota kao što govorimo. I moramo priznat da ima neke logike u tomu, ali za onu osobu koja nije čula za evanđelje Isusa Krista. Jer s Isusom Kristom to se sve mijenja. Isus
je Bog koji je postao čovjek, koji je uzeo na sebe ljudsku narav i pokazao da, da je moguće biti čovjek, a ne griješiti. Moguće je biti čovjek, a ne činiti ova sva zla koja nas oblažnjavaju, koja ne možemo shvatiti i razumjeti. Kada smo krenuli studirati teologiju, svi profesori su se, čak je oko toga postojala šala, svi profesori su svoj predmet predstavljali kao onaj najvažniji, onaj najključniji u sustavnom studiju teologije, pa tako možda bih i ja mogao reći da je ova tema Božjeg očinstva najvažnija u kršćanstvu. Zašto? Pa Isus je došao objaviti, proglasiti Božje kraljestvo i objaviti da je Bog Otac. Jeste li znali da izvan kršćanstva ne postoji govor o tome da je Bog Otac, a da bismo mi bili Božja djeca? Najbliže nešto što tome je došlo u nekakvim poganskim kultovima gdje bi car bio proglašen Božjim sinom kako bi se uzdigo njegov status, ali da bi ljudi bili Božja djeca, da bi se na božanstvo gledalo kao oca svih oca ljudi, oca vjernika, to je bilo ne samo da ne znamo za to, nego vidimo da je nečuveno. I vidimo da ako bismo o tome govorili u nekim dijelovima svijeta, možda bismo vrlo loše prošli. Stoga, mi kršćani krštenjem postajemo Božja djeca. Onaj tko nije kršten, nije Božje dijete. I nemojmo to shvatiti kao nekakav govor mržnje. Ti ljudi su također Božja stvorenja i po naravi, možemo govoriti po redu naravi da su naša braća i sestre, ali po milosnom redu nisu. I to nije govor mržnje, to je jednostavno kako i ti ljudi sebe gledaju, kao što vidimo. Kao što smo rekli da je Bog Otac, a mi Božja djeca, to je jedna od središnjih tema Isusova propovjedanja, a i možda na jedna od središnjih stvari našeg duhovnog života. Zašto? Jer to mijenja sve. To mijenja sve. Jer ako je Bog Otac, to znači da sam ja Božje dijete. Ako je moj temeljni identitet da sam ja Božje dijete, to znači da sam ja već u startu ljubljen i prihvaćen. Prije nego što sam išta učinio, bilo kakav uspjeh postigao, Bog me prihvaća. Bog me ljubi. Htio bih pitati vas sve roditelje koji ste ovdje u publici, kada ste prvi put saznali da ste roditelji, da je jedno dijete začeto u utrobi majke, kada ste prvi puta primili svoje dijete u ruke, ja vjerujem da nitko od vas nije mogao niti zamisliti što bi to dijete jednog dana moralo napraviti da biste mu vi okrenuli leđa, da biste ga vi zauvijek odbacili. Vjerujem da ni danas tako nešto ne možete zamisliti. Vjerujem da niste mogli ni zamisliti prije tog trenutka da takva ljubav postoji koju osjećate. Pa ipak Bog preko proroka Izaije govori, može li žena zaboraviti svoje dojenče, ne imati sućuti za čudo utrobe svoje, pa kad bi koja i zaboravila, tebe ja zaboraviti neću. Ima svakakvih ljudi, to znamo. Pa ima i takvog čovjeka koji će svoje dijete odbaciti, koji će svom djetetu učiniti zlo. Ali Bog kaže, ja nisam poput čovjeka. Ja zaboraviti neću. U biblijskom govoru zaboraviti znači ostati vjeran. To jest sjetiti se znači ostati vjeran. A zaboraviti znači odbaciti savez. Faraon u Egiptu piše da je zaboravio na zasluge Josipa. Znao je on povijesnu kronologiju, nego on je odlučio da neće biti vjeran savezu koji je bio sklopljen između egipatskog faraona i Izraelaca. Bog nije takav. Bog dovijeka ostaje vjeran savezu kojeg smo sklopili s njime u krštenju. Kada govorimo o tome da je Bog Otac, često radimo jednu veliku grešku gdje krećemo od ovog razmišljanja. Mislimo da je Božje očinstvo nekakva analogija sa našim ljudskim očinstvom. Pa gledamo kakav je ljudski otac, barem u onim najboljim izdanjima, kako je brižljiv, kako bezuvjetno ljubi, kako se daruje i kako nas štiti. I onda primjenjujemo to na Boga. Pa eto, Bog je takav.
poput tih očinskih likova koje sam možda više njih očinskih figura imao u svome životu ili mogao zamijetiti i onda to prepisujemo na Božje očinstvo. To je krivo. Trebamo gledati obrnuto. Jer Bog nije poput oca. Bog je otac. To je njegov identitet. A sva zemaljska očinstva proistječu iz tog Božeg očinstva. Zemaljski očevi su pozvani biti slika, pozvani su biti smjerokaz prema pravom i jedinom izvornom ocu, Bogu ocu. I pozvani su svojim ponašanjem svojoj djeci otkrivati Božju ljubav i otkrivati tko je to Bog, otkrivati lice očeva. I opet ću ponoviti, to mijenja sve. Ako je Bog otac, a ja Božje dijete, zašto? Jer ako Bog nije otac, ja sam siroče. Koliko god imao zemaljske očeve, koliko god imao roditelje zemaljske, ja ostajem siroče u duhovnom smislu jer onda se moram grčevito truditi i tjeskobno brinuti. Hoću li uspjeti? Što će biti sutra? Hoće li me netko voljeti? Hoće li me netko prihvatiti? Ili ću ostati sam, odbačen, nevoljen? Ako je Bog otac, ja mogu živjeti opušteno, jer ja sam već ljubljen najviše. Ne mogu biti ljubljen više nego što sam ljubljen u trenutku kada sam nastao. Više nego što me Bog ljubi. I ja vrijedim ne zato što sam nešto dobro učinio sa svojim životom, nego zato što je Bog nešto dobro učinio za mene. Umro na križu da bih ja mogao postati član njegove obitelji. I bez obzira na moje životne uspjehe u školi, u poslu, bez obzira što test inteligencije pokazuje, sportski uspjesi, zdravlje, izgled tijela, smisao za humor, to nisu mjerila moje vrednote. Ja vrijedim jer me Bog ljubi bezuvjetno. Ljubio me prije nego što sam nastao. Ljubio me dok je visio na križu, njegovo ime mu je bilo, moje ime mu je bilo na pameti. Stoga možemo odahnuti, stoga možemo prestati živjeti s grčem u želucu razmišljajući jesam li nešto krivo rekao, hoće li me ismijavati, hoće li me prihvatiti, hoće li me odbaciti, hoće li se neko pojaviti na moj poziv drugima, hoće li neko misliti na mene kad ostarim. Bog misli. Bog je tu uz mene. I kad osjetimo tu Božju ljubav, jednostavno sva ova druga pitanja, sva ova očekivanja koja drugi od nas imaju i koje mi imamo od drugih ljudi, postaju nebitna, padaju u drugi plan. Često se događa jedna od bolesti nas kršćana, a možda i suvremenog doba koje je toliko opsjednuto sa korisnošću, sa stvaranjem, sa uspjesima, je da stalno gledamo u svoje ruke. Ruke su važne jer s rukama radimo i stalno imamo potrebu. U stvari, to je posljedica oholosti. Želimo postići nešto i onda se hvaliti. Tko se od nas hvalio Božjim darom koji nam je dan? Tko se od nas hvalio bojom očiju, bojom glasa? Svi se volimo hvaliti kad postignemo neki uspjeh s rukama. Ali dok smo mi opsjednuti s time da gledamo svoje ruke, i onda se često doživimo razočaranje jer s tim rukama ne postižemo ono što smo htjeli, ne primjećujemo Isusove ruke koje nas grle, koje nam govore da sam ljubljen onda i kada sam malen. Govorili smo o Božjem očinstvu, o tome kako je Bog, Otac, ono što je Isus otkrio čovječanstvu, nešto što nije prisutno o drugim vjerama izvan kršćanstva, kako krštenjem postajemo Božja djeca i kako je ta činjenica da Bog Otac mijenja sve, mijenja naš život, jer to znači da smo u početku, u startu ljubljeni. Prije nego što smo išta učinili, Bog nas prihvaća, Bog nas ljubi i stoga možemo prestati živjeti u grču strahujući od toga hoćemo li uspjeti, hoće li nas prihvatiti, što ćemo u životu postići ili nećemo postići. Jer Bog nas čvrsto drži u svojim rukama, u očevim rukama. I to je mjesto gdje smo najsigurniji. No, nažalost,
Nažalost, mnogi za ovo ne znaju i onda im se život umjesto radosti pretvara u tragediju. Koliko sam samo puta čuo riječi, samo ozljeđivala sam se, rezala sam se. I nakon toga uvijek iste tri rečenice slijede. Mene nitko nikada neće voljeti jer nisam vrijedna ljubavi. Moj život nema smisla. I treća, zaključak, svima bi bilo bolje da mene nema. I svaki puta gledam tu djecu od 15-16 godina i mislim si, pa kako svi uvijek iste rečenice, iste laži ponavljaju. Tko ih je uspio u to uvjeriti? Naravno, odgovor na pitanje znamo svi. Onaj koji je otac laži, on nije otac čovječanstva, on nije otac života, jer u sebi ništa takvoga nema. On je čovjekov neprijatelj, đavao. Ali koliko god mi znali, pa možda i te osobe znali da su te riječi iluzija, patnja i bol koju oni čine je itekako stvarna. Prije nekoliko godina izašla je jedna žalosna studija u kojoj je sudjelovalo skoro trećina zagrebačkih srednjoškolaca. I ona kaže da je čak 15% srednjoškolaca ozbiljno razmišljalo da si oduzme život. Njih 4,5% je to čak i pokušalo. Još toliko je imalo detaljan plan da ga učini, ali Božjom milošću nisu se u to upustili. 15% je 3-4 učenika u svakom razredu. Koliko razreda imamo u školi, koliko djece trenutno prolazi kroz ovu situaciju. Ja kada sam čitao taj članak u novinama, ja sam mislio kada je izašla ta studija da će se sad cijelo društvo pokrenuti, da će u Saboru krenuti rasprave, da ćemo imati emisije na televiziji, da će ministri iznositi obećanja, planove, reforme, pozivati sve društvene institucije, jer je to možda najveća tragedija trenutno koja se događa. Da oni koji bi trebali biti puni života, živjeti, ne žele. Koliko se samo angažiramo svi kada se neko dijete razboli, pa skupljamo novac putem raznih akcija za nekakvo eksperimentalno liječenje u inozemstvo. A na takvo dijete ima još mnoštvo onih koji pate. A lijek postoji. Nije eksperimentalan, već je potpuno istestiran i potpuno je besplatan. A to je Božja ljubav. Možda se ne ubrajamo u ovih 15%, ali siguran sam da je svatko od nas barem dijelom doživio nešto slično, da je svatko od nas patio možda određeni dio života, možda i danas pati i doživljava da nije voljen, da neće uspjeti, da ne vrijedi. Dok sam bio u osnovnoj srednjoj školi, prije nego što sam se obratio, nisam znao da je Bog otac. Učili smo to na vjeronauku, ali jednostavno to nije živjelo u mom srcu da je Bog otac, da sam ja Božje dijete. I stalno sam bio u nekakvom traženju, što mi uzrokovalo dosta patnje. Stalno sam osjećao neku potrebu da moram nešto činiti, da budem prihvaćen, da budem ljubljen, da se moram dodvoravati drugima, da moram postizati određene standarde da bih mogao ostvariti tuđa očekivanja. Svi kad odrastemo, prvo to ispunjenje tražimo u svojoj obitelji, a kad krene lagano adolescentska dob, koliko god tko od nas ima divne roditelje, naša psihologija počinje tražiti potvrdu od svojih vršnjaka i sve više se počinjemo baviti drugim ljudima, gledati u druge ljude, umjesto da gledamo sebe. I meni je bilo jako stalo do toga da me drugi prihvate. I pitao sam se kako to postići, što trebam raditi, kakav identitet, kakav imidž svoj trebam izgraditi da bi me drugi prihvatali. I moj zaključak, moj odgovor je na to bilo, trebam postati pod navodnicima normalan. Ne isticat se ni lijevo, ni desno, ni po lošem, ni po dobrom, nego idem vidjeti koji su standardi, idem vidjeti druge ljude koji su prihvaćani i onda ih krenem kopirati u ponašanju, u govorenju, u pričanju viceva, u oblačenju, u stavovima, u izlascima, u glazbi koju slušamo
i kako bih se osjećao uspješnim, kako bih se osjećao prihvaćenim. A to je pogubno. Zašto? Jer najbolja kopija ostaje samo kopija. Nitko od nas nije stvoren da bi bio nečija kopija, nego je svatko original, poseban, neponovljiv i jedinstven. Mi smo Božja djeca, a ne Božji klonovi. Svatko od nas je stvoren na jedan jedinstven i neponovljiv način. Blaženi Karlo Akutis je to jako lijepo rekao. Kaže, svi se rađaju kao originali, ali mnogi umiru kao kopije. I umjesto da počnemo kopirati druge, probajmo naći svoje mjesto pod suncem. Postoji ovdje na svijetu, ne znam jeste li znali, ali jedna posebna niša koju samo vi možete ispuniti. Da ste se ikada pitali o tome, jeste li o tome razmišljali. Mi nismo ovdje na zemlju stavljeni, mi smo poslani na zemlju. Bog nešto od nas očekuje, bez obzira na naše sposobnosti, bez obzira na naš društveni stalež, obrazovanje, izgled, dob i zdravlje. Bog nas šalje i nešto treba od nas. I tek kad to prihvatimo, tek prihvatimo da je naš identitet u Bogu, tek tada ćemo naći i pravu slobodu. Da možemo slobodno živjeti ono što Bog od nas traži, a ne da se dodvoravamo drugima, da tražimo što drugi od nas hoće.